Pozdrav, moje ime je Mirza Četbušić i ja radim u okrugu Dublin. Kao što znate, dakle, uvedene su nove restrikcije i po odluci vlade sada smo prebačeni na nivo 5 COVID-19 ograničenja. Šta to znači? Pa kao što znate, COVID-19 se brzo širi po cijeloj Irskoj, u svakom gradu, u svakoj oblasti. Cilj novih ograničenja koja se na snazi od 22. oktobra je smanjiti broj ljudi koji su međusobno u kontaktu na apsolutni minimum i tako smanjiti infekcije, bolesti i smrtne slučajeve. Cilj je također osigurati da naše bolnice mogu brinuti o svim kojima je to potrebno. Nivo 5 je stupio na snagu 22. oktobra i trajaće 6 sedmica. Trebali biste raditi od kuće, osim ako radite u službi koja se smatra ključnom za zdravlje i sigurnost ljudi. Ne biste trebali imati posjetioce ni u vašoj kući, niti u vašoj bašći. Ako je ovo neophodno i ako je to posebno teško, na primjer, ako živite sami ili ste jedina odrasla osoba u kući sa djecom, tada možete odabrati još jedno domaćinstvo koje će vas podržavati. Zajedno postajete ono što je poznato kao balon. Škole i jaslice ostaće otvorene jer je rizik za djecu mali. Trebali biste ostati u krugu od vaše kuće maksimalno 5 km, osim ukoliko putujete zbog neophodnih poslova, na primjer kupovine hrane, da biste dijete odveli u školu, na liječnički pregled ili ako se brinete za nekoga koji živi izvan tog radijusa od 5 km. Možete se sastati sa još jednim domaćinstvom u parku ili negdje drugdje na otvorenom. Sportske utakmice nisu dozvoljene. Vjerske ceremonije bit će samo putem interneta, a na vjenčanjima ili sahranama, dženazama može biti do maksimalno 25 ljudi. Ovo je vrlo teško vrijeme za sve. Ali ako možemo pažljivo slijediti ove smjernice, možemo smanjiti širenje COVID-19 u Irskoj. Vlada je donijela odluku i zakon da za one koji se ne budu pridržavali pravila, predviđene su i novčane kazne. Ukoliko ne nosite masku, na primjer, možete biti kažnjeni do visine od 50 eura. Ako nekoga sretnete, na primjer na poslu, vrlo je važno da se držite i dalje na udaljenosti od 2 metra, uključujući i vrijeme pauze. Zapamtite da neki zaraženi ljudi nemaju simptome. Morate nositi zaštitnu masku za lice u trgovinama i u javnom prijevozu i dalje često prati ili sanitirati svoje ruke. Svako ko stigne u Irsku iz druge države, mora ostati kod kuće i u svim slučajevima ograničiti kretanje za 2 sedmice. Ne zaboravite kontaktirati svog liječnika opće prakse ako imate kašalj, povišenu temperaturu ili promjenu osjeta, mirisa ili okusa i ako vam nedostaje dah. Ako imate bilo koji od ovih simptoma, molimo vas ostanite kod kuće, nazovite svog liječnika i dobit ćete besplatnu konsultaciju. Oni će odlučiti da li trebate ili ne test za COVID-19 koji je također besplatan. Testiranje je sigurno. Rezultate ćete dobiti tekstom ili telefonom za otprilike 2 dana. Ako vam liječnik kaže da ne možete raditi, trebali biste imati pravo na 350 eura sedmično takozvane COVID-19 naknade. Ovo se također odnosi i na ljude koji žive u centrima za direktno pružanje usluga. Molimo, posjetite i pogledajte web stranicu gov.ie za više detalja. Hvala vam što ste gledali i molim vas podijelite ovo i sa drugima. Prijatno i sretno.